900.000 ljudi godišnje u svijetu sebi oduzme život. Taj broj iz dana u dan sve više raste. Slabo se o tome govori. Svaka negativna pojava ima svoje uzroke. Sociolozi ovu pojavu posmatraju sa aspekta ekonomske krize, ali ipak tvrde da loša ekonomska situacija ne može biti okidač samoubistva. Psiholozi pak to doživljavaju kao mentalni poremećaj i kao uzročnik najčešće navode bolest 21. stoljeća, depresija. Nije daleko bilo kada je to bila strana riječ u našim besjedama. Šta se desi u narodu čiji su preci sa poteškoćom slast osjećali? Sa vjerom u Allaha i nadom koju svaki vjernik gaji u svome srcu. Allah opskrbu šalje i hrani sva živa bića i ono najmizernije u našim očima. A da vjernika zaboravi, Bože sačuvaj. Allahu, ti si silni, mudri, koji sve sa vjerom stvaraš. Objavio si knjigu koju je spas za sina Adama. U njoj si rekao, ko bude dobro radio, bio muškarac ili žena, mi ćemo mu lijep život na ovome svijetu dati. Znaj da ono što te nije ubilo, samo te je još više ojačalo. Znaj ono što te ne ubije, samo te još više ojača. Znaj da život na ovome svijetu je tek bašća u kojoj sadiš svoja djela. Sadiš svoja djela koja ćeš požnjeti na dan svoga povratka. Na dan povratka kada će, htio ili ne htio, svaki čovjek račun polagati. Kuda je vrijeme kao da se ono izmijenilo? Nekud je vrijeme, jer ne vidim da se išta drugo u vremenu izmijenilo osim nas sami. Šta se desi potomku ponosne majke koja bi znala djecu spavati nakon jacije, jer nije imala šta da im za večeru pruži. Ali sa jakom vjerom i nadom u sutrašnju na faku, ona vremenom izvede svoju čeljad na selamet. I ne ubijajte sami sebe. Šta se desi mladiću koji sebi život oduze, jer dobi pismo od djevojke, ne volim te više. Šta se desi? Šta se desi? Psihologija je dala svoj komentar na ovu pojavu, da dolazi usled usamljenosti, siromaštva, gubljenja volje i samopouzdanja, porodičnih problema i tako dalje. Tko se od knjige moje okrene, teškim životom će živjeti, kaže uzvišeni Allah. Kako da živi duša koja Kur'an nije čula? Kako da duša nađe smiraj daleko od svoga gospodara? Onaj koji stvori nebesa i zemlju najbolje poznaje ono što treba svakoj duši. I mi Kur'an objavljujemo, u njemu je lijek i milost za vjernike. Riječ Allah otvara svaka vrata zaključana. Riječ Allah rješava sve probleme, koliko god oni veliki bili. Riječ Allah razgaljuje dušu. Riječ Allah punim ustima, zadovoljnim srcem, smirenom dušom vodi insana ka boljitku na ovome i na onome svijetu. Riječ Allah otvara ti vidike
da ponosno živiš na ovome svijetu, da ne posegneš rukom na sebe, da ne učiniš grije koji se žestoko plaća, da ne uskratiš sebi dobro djelo, da živiš onoliko koliko ti je Allah subhanahu wa ta'ala odredio. Riječ Allah daje ti sigurnost. Riječ Allah daje ti smiraj. Nemoj na sebe ruku dići, jer je tvoj gospodar rekao: i ne ubijajte sami sebe.